Znala je to Republika Srpska i kada su htjeli da nam oduzmu dan Republike i kada su htjeli da nas proglase genocidnim. Znala je Republika ko može razgovarati u Moskvi i u Briselu i svugdje gdje je to bilo potrebno. Znala je i zna Republika Srpska, naš narod, ali i svi ostali, da na svim tim mjestima kada govore sa njim, to je kao da govore sa svakim od nas koji voli svoju Republiku Srpsku. Znali smo i znamo ko će uvijek biti naš predsjednik, Milorad Dodik. Našem voljenom predsjedniku skroman dar uručuje predsjednica aktiva žena Novka Cuca. Predsjedniče, ponosni smo kada čujemo kako govorite o danima koje ste proveli u Bileći kao diplomac škole rezervnih oficira. I ne samo ponosni, nego i zahvalni što čuvate ovu našu Republiku Srpsku. Molim vas jedan veliki aplauz za našeg predsjednika Milorada Dodika. Dobro večer, dragi ljudi, nikada dođem ovdje ne prođe da se ne sjetim da sam ovdje bio 6 mjeseci vojnik ove kasarne. Na jedan poseban način da volio je ovaj grad, mada to nije bilo lako vojna služba, ali volio sam ovaj grad i nikada nisam prestao da volim. Dolazim ovdje sa čitavom ekipom divnih ljudi, ostvarenim po svojim poslovima, da s vama razgovaramo o tome što nas čeka. Šta smo radili? Ovdje sam izvješten. Ono što smo radili u predsjedništvu pretekle 4 godine je bilo da vratimo stanje koje Ustav u tome predsjedništvu pripada, a ne da se tamo odlučuje i da samo član predsjedništva Srbin iz Republike Srpske diže ruku za sve što bi dovelo do centralizacije i obesmišljavanja Republike Srpske. To je potpuno povezano s onim kako mi živimo danas. Bosna i Hercegovina nije naša krajna odredica i naša destinacija. U Bosni i Hercegovini Republika Srpska se ne osjeća sigurno, a srpski narod je strovaljen onoliko koliko ima Bosna i Hercegovina. Srpski narod nema šta da traži u Bosni i Hercegovini, zato što Bosna i Hercegovina ne nudi Srbima niti nudokrodnu istoriju sigurno mjesto za život. Sa tim postulatima i tim kako posmatram život i politiku, ja sam se i ponašao. Osnovni elementi moje političke borbe su vezani za to da volja naroda koju ja osjećam i koju se kaže na izborima i bilo gdje u Republike Srpskoj bude osnova svake moje politike. Svega onoga što odlučujem. I uvijek mi je bilo stalo da bilo gdje je važnije da prođem i da sretnem vas, obične ljude, kao što sam i sam, i da mi kažete poštovanje, gospodine Dodik, nego da dobijem najveće odlikovanja američke, britanske, njemačke i slične ambasade. Zato moje odluke su uvijek bile motivisane isključivo srpskim nacionalnim interesima i nikako drugčije. Ako ko treba da trpi, trpit ćemo mi koji u ime naroda smo prihvatili da to radimo. Narodu moramo da obezbedimo sigurnost. Veoma je zahtjevno da svako ko je ozbiljan voditi narod. Voditi narod najmanju ruku znači da znaš gdje ćeš ga odvesti i šta će biti do tebe, šta ostavljaš do sebe. Političari se mjere po tome šta ostavljaju se sebe, a ne šta pričaju. To može naravno biti snažne institucije, kao što i opet može da bude i škola, i vrtić, i put, i autoput, i elektrane, i mnogo čega drugog. Ali ono što ostavite za sebe je najvažnije, a ne ono šta vi mislite i o čemu da pričate. Neću namjerno i ne želim da govorim ni o svojim protokandidatima. Ovdje su bili prije neko večer, neki od vas su bili tamo i ovdje, tako? I mogli su da to uporede, da vide
i naravno svako od vas nosi u sebi mentalitet, odluku, karakter za ponašanje i sve ostalo. Reći ću samo, dok ja budem i trudim se da održim najviši nivo saradnje sa Ruskom federacijom i nalazim se sa predsjednikom Putinom u Kremlju, u Moskvi, moji protukandidati se sreću sa Šmitom, koji nije legitimni predstavnik, koji dolazi da nam nameće zakone, koji hoće da Republiku Srpsku skrajni, obesmisli i da je dovede u beznačaj. Vjerovatno, onda više ne bi imali nikakve šanse. Ja ću nastaviti da se viđam sa prijateljima srpskog naroda, a da se ogorčeno borim protiv neprijatelja srpskog naroda. I mi danas, bez obzira kako, šta ko me danas rekao, kako tvrdio, da li je pristojno, politički korektno ili na neki drugi način fino reći, ja ću reći da mi imamo oko sebe neprijatelje, one koji žele da nestane, to su prije svega muslimani, koji ne žele da vide Republiku Srpsku, a opet mi bez Republike Srpske nemamo slobode, jer su Srbi naučili kroz sve ono, od Koričkih jama, Prebilovaca i Jasenovca, do Broda na Drini, do Paga, do Kragujevca i svih mjesta, Sajmišta i svih mjesta gdje smo stradali i naučili jednu stvar, da nema za Srbina slobode ako nema države. Ako ima državu, onda može da se bori za slobodu. Ako nema države, onda odite od federacije i vidite kako žive Srbi. Samo to tako radite, ništa više. Pa ćete vidjeti da je to besmislen život koji ne daje nikakvu garanciju, ili moraš da se asimiliraš, ili moraš da odeš odavde. Nema drugog. A mi nećemo da idemo i mi ćemo braniti Republiku na način kako se to može da radi. Snagom i voljom naroda. Moja snaga i volja nije u mojoj odluci da se suprotstavljam i da sjedim na mjestima na kojima baš i nije uvijek fino sjediti. Moja snaga je u podršci koju sam dobio od vas i ovdje u Biliću, u mojoj Biliću, u kojoj sam ostavio 36 svojih važnih mjeseci svoga života. Važno mi je bilo uvijek, kada pogledam liste da vidim kako sam prošao Bileć, kao jednako kako sam prošao Loptašu. Tek onda poslije biram i gledam gdje sam kako prošao. Proći ćemo ponovo. Nemate vi, svi koji su racionalni i koji vole Republiku Srpsku, glasat će za Željka Cvijanovića, SNS da i mene. I ja to znam. Oni koji ima sve smeta u životu, oni bi stalno nešto napadali, mijenjali i tako dalje. Veoma je teško, u nemogućim okolnostima, 20 godina čuvam Republiku Srpsku zajedno sa svojim saračnicima. Stalno se borim da njihovim sličnim stavima. I ono što su nam uzeli kroz nadležnosti, nikada nećemo se pomiriti s tim da je to otišlo. Prvom priliku ćemo to vraćati. Vratit ćemo naše pravo. Ako nam uzmu pravo dobijeno Daytonom, onda nas nema na ovom prostoru ovdje. Dakle, ono na čem se zasnivao politiku, zasnivalo se na tome volje naroda, ovoga, vas, svi. Mene ne treba funkcija bez vaše volje. Ja neću to. Ja to nikada nisam ni radio. Ja nikada nisam dotirao narodu, ja sam strancima, to je tačno. Ali to se smatra normalno. A narodu nikada nisam lagao i nikada nisam dotirao. Moja politika se zasnivala na potpunoj afirmaciji Srpske pravoslavne crkve i njenih vrijednosti u našem društvu, jer sam ja razumio da je crkva kroz vjekove očuvala srpski nacionalni identitet, nije dozvolila širom Republike Srpske u mandatu u kome sam ja bio predsjednik ili evo kao SNSD, kao vlast, izgradili smo, pomogli izgradnju, vjerovali i ne vjerovali, 920 crkava širom Republike Srpske. Drugi stup ovog našeg političkog osnova jeste odlična saradnja sa Srbijom. Nema ni jedan minimalan ni maksimalan razlog na koji mi bi poremetili odnos sa Srbijom. Srbija je naša
matica. Mi smo zagledani u njim. Ponekad sam, uvjerim se kad odem negdje u Srbiju, pa kad slušam neke ljude, uvjerim se da mi ovdje koji živimo, ponekad više volimo Srbiju nego oni sami. I oni uopšte ne znaju koliko mi volimo Srbiju, jer je njima to dato, pa ne moraju da se bore za to, a mi stvarno se borimo za to. Stubovi i dalje naše politike jeste upravo saradnja sa Ruskom federacijom i njenim predsjednikom Putinom, ali jednako tako i saradnja sa svim prijateljima koji to hoće. Jedan Kinom, Mađarskom, drugim političkim pokretima širom Evrope, jednostavno onima u Francuskoj koji su veoma moćni i važni. Nastavit ćemo da radimo sa svima vama u najboljoj namjeri, da se dobro razumijemo. Ja želim da vam kažem sve ću činiti da ovo teško vrijeme, neizvjesno vrijeme Evrope i svijeta ostanemo mirni, da ne budemo dodignuti ratom, da ne budemo gladni i da imamo energiju. To su stvari koje postaju glavni problemi Evrope. I vidite na koji način se tamo dešava. Svi koji vi pratite mreže, možete da vidite da malo po nekom gradu Evrope je tuča policije i demonstranata. Trebamo da ostanemo mirni, a zato je potrebno samo jedna mala stvar. Mala stvar, a to je vašem interesu. Rukovodstvo Republike Srpske mora biti jedinstveno, ne smije biti posvađano. Zato na ovim izborima birajte jedinstvo, a jedinstvo je ovdje. Ja sa Željkom radim 15 godina i više i nikada nisam imao konflikt. Osim u nekom radnoj atmosferi gdje se borimo za stavove ili kako ćemo raditi nešto bolje, ali ne nikada što smo odustali od ideje koja se zove Republika Srpska i srpski narod. Ako izaberete jedne na jedno mjesto, druge na druge mjesto, nemojte se žaliti. Nikom pomoći neće. Nikom pomoći neće. Ti će političari danima se svađati, trošiti vaše pare i energiju, vi ćete biti ljuti, nećete dobijati stabilnost koja dolazi iz vrha. Ponosan sam na Republiku Srpsku koju smo očuvali, koja je stabilna, koja je vratila dostojanstvo, onu Republiku koju danas i oni koji mrze moraju da je poštuju i da je podnose ako ništa drugo. Ponosan sam na Republiku Srpsku što je sve ove godine mi davala podršku. Ponosan sam na sve ono što smo činili zajedno i ono što ćemo činiti zajedno. Uvjeren sam danas je jedan od osnovnih prioriteta, naravno, rješavanje nagomilanih, da ne kažem, istorijskih problema na ovom prostoru. Jedan od najvećih je naravno odlazak ljudi. Ono što nas muči jeste da odlaze sa nekih drugih prostora. Ali Hercegovinu želimo da vidimo daleko sjajniju, moderniju, daleko komunikativniju. Zato smo sa Srbijom dogovorili da se gradi aerodrom u Trebinju. A ono što će Republika Srpska početi i već planira, ako iduće godine crtati planove jeste da gradimo brzu cestu od Trebinja dalje preko Bileće, Gacka prema Foči, da se povežemo sa Višegradom i gore sa Srbijom, a preko koridora da se dođe do Banja Luke i do drugih centara. To mnogima može izgledati daleki san, ali kada smo pričali prije 7-8 godina o autoputu Banja Luka-Beograd, kao ne samo komunikacijskom pravcu, nego i političkom pravcu, mnogi su rekli ovo je ludost. Iduće godine ćemo početi da to radimo. Zajedno s vama ćemo se boriti za novo radno mjesto. Ali ljudi, ja nisam došao ovdje da vas slažem, da morate glasati da vam. Biće teško. Užasno teško da očunamo i ova radna mjesta koja imamo. Veoma će teško biti čuvati ovo radno mjesto koje imamo. Samo sinergija naroda i vlasti može da očuva sigurnost. Da ne budemo nestabilnost i nemir, onda nas više niko sastaviti neće. Šta god radio, kada se god bude bavio, bit ću posvećen upravo tim ciljima. I zato što vjerujem u Republiku Srpsku i zato želim da s vama zajedno kažem, uzviknem, živjela Republika Srpska! Nisam vas čuo. Živjela Republika Srpska! Može, još jednom. Živjela Republika Srpska! Živjela Srbija!
Rusija! Živ dragi